Narodni zdravstveni list slavi 60 godina. Od davne 1958. godine, kada je na Svjetski dan zdravlja 7. travnja izašao prvi broj, Narodni zdravstveni list kontinuirano unaprijeđuje zdravstvenu pismenost građana, te im na jednostavan način pruža razne zdravstvene savjete. To je naša misija dati informacije i zdravstveno opismeniti naše građane čitatelje lista kako bi se što bolje snalazili u zdravstvenom sustavu i u nošenju sa svojom bolešću ili sa unapređenjem zdravlja. Nastojimo dati čistu informaciju, nedvosmislenu informaciju i lajcima maksimalno olakšati prihvaćanje takve informacije. Danas se mnogo što tiskanih što web časopisa bavi zdravljem, no u vrijeme kada je počeo izlaziti Narodni zdravstveni list, takvi časopisi nisu postojali. To je bio praktički jedini časopis i bio je jako dobro prihvaćen. Mi kontinuirano izlazimo... Evo, bez prestanka, bez obzira na različite utjecaje, različite pokušaje, sačuvali smo taj naš list. Časopis se izdaje u tiraži od 5800 komada, te se distribuira pretplatnicima, zdravstvenim ustanovama i nekim školama. Besplatno je dostupan i na internetskim stranicama Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, gdje ga je u prošloj godini čitalo gotovo pola milijuna ljudi. Neprofitabilan je, a financiraju ga pretplatnici Gradi Županija, koja ga podupire sa 160 tisuća kuna godišnje županija financira cijeli niz drugih javnozdravstvenih programa sukladno svojoj strategiji da je preventiva odnosno javno zdravstveno intervencije na razini populacije najučinkovitija strategija unapređenja zdravlja zdravstvena pismenost je preduvjet kvalitetnog korištenja zdravstvenih usluga što u konačnici onda rezultira i e, održava se i na razinu zdravlja Časopis je nagrađivan više puta, a priznanje će mu dodijeliti i Primorsko-Goranski župan na proslavi godišnjice časopisa u petaku u Guvernerovoj palači. Sljedećeg dana u subotu obilježit će se i Svjetski dan zdravlja i to bogatim programom na Korzu, mjerenje krvnog tlaka i šećera, nordijsko hodanje, ples i joga za građane. Svjetski dan zdravlja obilježit će se i u opati i delnicama, cresu i malom lošinju, a sve pod motom zdravlje za sve.